Poštovani gledatelji, drage boksačice i boksači, dobrodošli u 41. izdanje emisije Hrvatski boks. U subotu 23. rujna održano je prvo kolo prve Hrvatske boksačke lige i Hrvatske boksačke lige mladi uz međunarodni turnir Trnovec Open u organizaciji boksačkog kluba Torbar Tolovec u sportskoj dvorani Osnovne škole Trnovec. Prvo boksačko natjecanje ikad u najmanjem mjestu u Hrvatskoj s registriranim boksačkim klubom. Odradili smo sve kako smo zamislili, sve išlo po protokolu dobro. Odaziv je bio jako dobar, publike je bilo puno, došli su i sponzori, došli su i iz predsjedništva, kompletno cijelo predsjedništvo je došlo, kako smo vidjeli. Tako da smo stvarno smo sretni, evo umor, radi svoje, konačno je kraj dana. Održano je gotovo 50 mečeva u svim dobnim skupinama, u trajanju od 8,5 sati. Uz nekoliko javnih sparinga u kojima su sudjelovali gosti iz Austrije, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Boksačice i boksači u brojnim su mečevima oduševili sve prisutne, a posebno će se pamtiti sjajni nastupi seniorskih U22 reprezentativaca, Spličanina Petra Leskura i Marina Jelačića, te Gabriela Debanića. Petar Leskur iz Splitskog groma, prvak do 86 kg i najbolji boksač U22 prvenstva Hrvatske, u najboljem mešu prvog kola potvrdio je klasu i mjesto na europskom prvenstvu do 22 godine do 80 kg, suverenom pobjedom nad Marom Obrovcem, Titan Jim, prvakom U22 do 80 kg. Meč je bio super, sigurno najbolji meč. Ove večere lige, prve boksačke Hrvatske lige. Protivnik je bio Maro Brovac iz Titan Gyma, isto dugogodišnji reprezentativac. Jako nezgodan momak, svega mu čas, odradili smo dobar meč, 3 runde. Baš smo se popajtali i eto na kraju se ja izvuka pobjedu i to je to. Marin Jelačić iz Pauka Split do 63,5 kg. Sigurno je pobjedio Tomislava Šipraka iz Koloseuma. Meč je bio dobar, zadovoljan sam s ovom izvedbom. Dosta stvari koje radimo na treningu je prolazilo. I čestitke protivniku na srčanosti i borbenosti i to bi bilo to. A Gabriel Debanić iz Leone Zagreb prekidom u trećoj rundi Josipa Lovrića iz Torcide Split. Pa meč je bio kako smo očekivali. Već sam radio sa tim protivnikom, ovoga dobar boksač. Već sam ga jednom pobjedio, ovaj put sam to potvrdio i prekidom. Dominirali smo dvije runde, u trećoj je to bio i prekid. Nevjerojatni triler juniora između Torcidaša Josipa Tokića i Riječanina Vedrana Šapanje, u kojem su obojica naizmjenično jedan drugoga bacali u knockdowne. Brojalo se ukupno 5 puta obojici, a podijeljenom odlukom pobjedio je 207 cm visoki junior Tokić. Bili smo, ja mislim, čak 2-2. Nisam siguran da je bilo treći put meni. Ali meč je bio težak. Svaka čast protivniku. Momak je jak, ima ga. Ja sam došao u njegovu kategoriju, on mi je stvarno zagorča. I ništa nego respekt samo prema njemu i to je to. Strahoviti nokauti Torcidaša Ivana Rajčića i domaćeg povratnika Timija Maslića, seniori do 86 kg. Rajčić je brzo poteznom serijom prekidom završio meč protiv povremenog mladog reprezentativca Marka Ramljaka iz Rijeke, a Timi Maslić iz Torbar Tolovca nokautom protiv Đorđića iz Kutine. Pa i prvi boksački događaj u Bartolovcu i meč nakon dugo vremena, u biti zadnji meč sam imao prije godinu dana, tako da sam se pripremio kroz cijelo ljeto. Bili smo u Minhenu na sparinzima, sparirao sam nekih par prvaka države, tako da u suštini dobro sam se pripremio za ovaj meč i eto, dobio ga najbolje što se moglo dobiti. To je neki moj stil, tako malo sad kraće ruke i eto, tako uvijek boksan ide na te neke jake udarce i eto, sad se pogodija, dobro je bilo. Momak je isto dobar, srčak, hrabar, trenira, vidi se, ali eto, nema milosti, brate, tak je boks. U žestokom meču Ivan Vukasović iz Torcide pobjedio je 3-0 Gregorija Rovišana iz Leonarda, a Bruno Filipčić iz Omega Zagreb
U otvorenoj i neizvjesnoj borbi Rovinjanina Matea Paulinića. Znači, protivnik je iz Zagreba, već jednom smo se prije susreli. Isto smo imali kao i sad, dosta tisan meč. Protivnik je kontra gard, dug je, srčan, nestaje, lipu tehniku ima i dosta težak meč i sad i prošli put, nema šta reći. Još od prošlog puta, još bih rekao malo teži, još se poboljša protivnik, tako da svaka čast na hrabrosti, s obzirom da je prošli put izgubio, a ušao je opet i pokazao još više nego prošli put, stvarno odličan protivnik i kapa do poda. Protivnik bio Mateo Paulinić iz Rovinja, iznimno spreman dečko fizički, mogu reći da me malo iznenadio. Bio je nevjerovatno čvrst, jake udarce imao, išao stalno napred, vidi se da radi ovaj ekstremno naporno i rezultati su tu. Ovaj. A ovo mi je bio iznimno naporan mjesec, imao sam u 4 tjedana 4 meča, tako da rekao bi da sam bio boksački superiorniji, tehnički, fizički od Mateo Paulinića, ali mislim da još je jako mlad pa ima veliki ovaj prostor za napredak. Odlični ženski meč olimpijske kandidatkinje Sare Beram iz Petra Zrinskog Zagreb i hrabre samoborke Lidije Tišlar uz sigurnu pobjedu Sare Beram, kojoj je to bio prvi meč nakon nastupa na Europskim igrama u Krakovu u lipnju. Ovo je moj povratak veliki nakon Europskih igara. To smo prežalili, odradili i naučili jednu veliku pouku iz tog meča, naravno, koliko se god može naučiti. Evo, Lidija Tišlar je moja inače sparing partnerica, jedna od rijetkih sparing partnerica u Hrvatskoj, pa je to koja je čak pristala sa mnom na borbu u većoj kategoriji. Znači, ona inače ima oko 60 kg, ali pristala je sa mnom do 63, jer sam ja evo nedavno prebolila koronu, pa mi je bilo malo problematično sad za skidanje 60 kg. Dakle, meč smo odradili, ja bih to rekla, rutinski. Jako puno sam radila na sebi da poboljšamo neke stvari, tipa prednja ruka, dakle da bude oštra, brza, i dodali smo još nekakav mali dodatak, to je rad na tijelo, pogotovo aperkati. I evo, mi smo svoj posao odradili, samo što sam to radila, eto, ona imala brojanja, tako da to je uz mog trenera Damira Stručića i trenera Peru Tadića urodilo je plodom i nadam se da će biti više ovakvih mečeva. Sjajni povratak Agate Štajcer, brončane na kadetskom europskom prvenstvu, nakon preboljene mononukleoze, borbeni mečevi kadeta i juniora poput Luke Božurića iz Rekorda Zagreb i Ine Melade iz Svetog Krševa na Zadar, te Mustafe Gašija iz Rekorda Zagreb i Ivana Blagaja, Ronin Križevci. Imala sam mononukleozu, što me jako sputavalo zbog podređenih jetrenih problema koje sam doživjela, pa sam morala imati stanku zbog tih enzima koji su se, uglavnom, nalazi su bolje i sad smo se vratili nazad u treninge. Da, nisam imala borbu jedno pola godine, što je rezultat današnjeg, ali mislim da je to sve ok prošlo s obzirom na to kako je moglo proći. Premao sam se tjedan dana, uopće nisam znao da će biti mečeva i tako dalje. Imam 31 meč i to je to. Boksali smo ja i on već 2 puta. Težak je bio meč, ali evo, sretan sam što sam pobjedio. Evo, prvo kolo sad u ovom novom formatu gdje su podijelite dobne skupine, znači sad odnosno imamo 4 natjecanja, znači mlađi kadeti se zasebno natječu, kadeti zasebno, juniori zasebno i seniori zasebno. Znači, ovo je sad prvo kolo tako u tom formatu i prvo kolo u kojem mi izbornici sastavljamo mečeve. Znači, evo, već prvo kolo ima jako, jako zanimljivih mečeva, mečeva između hrvatske reprezentativaca, među najboljim našim borcima. Gledali smo da uparimo najbolje s najboljima, da održavaju kontinuitet jakih mečeva i da s tim još ih više dižemo, da možemo vani boksa sa ostalima. Stao, cijelo ljeto sam dolazio na treninge i sada isto do meča. Puno sam se trudio za ovu pobjedu, 7 puta sam zaredno izgubio, pa uvijek sam stalno trčio, sam nabio kondiciju, sam da pobjedim. I ono, sad sam jako sretan, ono, koja se dobina luti, ono, napak. Meč između juniora Zadra, Ivana Skoblara i kaštelanina Duje Cvitanovića. Pa pobjeda mi naravno puno znači, kao uvijek. A za pripreme prije ovoga nismo baš imali nekakve pripreme.
morao sam nos paliti 3 puta, kapilare u nosu, non stop krvari. I 50 dana sam bio bez sparinga ikakvog. Apsolutno nisam smio ring dotaknut. I poslije toga sad tjedan dana prije sam bio u verozi, temperatura 38, non stop. I evo sad smo došli, protivnik bio je dobar, naravno, svaka mu čast, čestitke, ali eto, mogli smo uvijek bolje. Dominantne pobjede domaćih osvajačica europskih medalja Lane Skupnjak i Lorene Horvat. Boksar pred svim svojim navijačima je bila velika trema, ali i čast što su došli gledati sve. I jednostavno, još dok pobjediš, to mi je bio onako najveća želja danas pred svojima, da, pošto su me došli gledati i mama i tata i deda i baka, i onda baš da im pokažem da mogu i kad su oni tu. Dan nakon uparivanja je bolesna, dobili smo poruku da je bolesna i onda smo me uparili s njezinom prijateljicom klubskom i drago mi je da sam na kraju imala meč i da sam imala s kim boksati. I pošto je stariji od mene, to je jedno veće iskustvo i sve. Kao domaćin i bilo mi je malo veća trema nego inače, ipak je domaći teren, domaća publika malo veća trema. Ali ušla sam, znala sam pošto sam došla i prekinula u prvoj rundi. Ekspresna pobjeda prekidom kadetskog teškaša Agrama, Dominika Sokača, do 90 kg i tako dalje. Je najbrža pobjeda do sad, imao sam, ovom je 9. meč i pobjedio sam ih za sad 8, tako da prvi sam izgubio, ali je i on dobro prošao, tako da. Dvostruki uzastopni prvaci prve hrvatske boksačke lige, boksački klub Torcida Split, nastupili su s četvoricom boksača koji su izborili 3 pobjede. A, znači, trenirao sam cijelo lito, logično, nema stajanja. A meč je bio žestok, prva runda je odmah jako. I rekao sam sebi da neću stajati šta god bilo, samo ću na sebi bacati. Pa kad bude, probao sam boksa šta više, došla smo se i tukli, ali eto, to je takav boks. I drugi put ćemo pametnije. Protivnik bio dobar, sve je bilo dobro. Treneri smo pomogli, hvala im puno i to je to. Ja sam prezadovoljan s rezultatom, što ću govoriti, od 5 mečeva smo dobili 4. Izgubili smo jedini jedan meč od reprezentativca Debanića, koji je pošteno bio bolji od našeg Lovrića. Međutim, moram opravda Lovrića. Lovrić je imao ozljedu zgloba i nije trenirao pa jedno 2 mjeseca i počeo je trenirati prije 15 dana. I eto, izašli smo hrabro i što se reče, poginili smo, ali hvala Bogu nismo. Lovrić je sve super zdrav. Odlični su u mlađim kategorijama bili mladi iz Slavonskog Broda, boksački klub Brod, s upisanih 6 pobjeda u prvom kolu, a Radnički je dodao 2 pobjede u 3 nastupa. Pa evo, pobjedila sam da, ali meč nije bio još bio onako kako sam zamislila, ali s obzirom da treniram samo 8 dana i da nisam boksala više od pola godine, u redu je, čak sam i zadovoljna i da, evo, nadam se bolje. Da, bio sam na europskom, došao sam, pauzu sam imao tjedan dana, onda sam nastavio trenirati. Malo sam kondicije izgubio, meč je bio tjesan, tako da, moglo je i bolje, moglo je i bolje. Noge su mi bile spore, ali dobro. Preko 100 boksača na ovom kolu, to je jako dobar odaziv. Prvo je kolo, evo pri kraju su mečevi. Zadovoljan sam s nekim mečevima, s nekim se još moraju tražiti, gdje ćemo vidjeti neke repstice za sljedeće turnire na 2., 3. kolu. Naš je plan, kao je plan Hrvatskog boksačkog saveza, da hrvatski repstici koji konkuriraju za reputaciju, da boksaju na ligi. Tako ćemo biti i u 2., 3. kolu, gdje ćemo najbolje boksače Hrvatske uparivati i da boksaju. Tako je sad i ovo kolo boksao u 80 kila Lesku i Obrovac i Titan Džima, gdje su oba dvojica državni prvaci, jedan je 80 i drugi 86, i pokazalo se da je Leskur u ovom trenutku bolji boksač na 80 kila i da ćemo ga imati u planu za naredna prvenstva Europska. Od ove sezone za ekipni poredak boduju se zasebno sve dobne kategorije. Prva HBL seniori, prva HBL mlađi seniori, prva HBL juniori, prva HBL kadeti i prva HBL mlađi kadeti. Prva runda je bila stvarno loša, ne znam šta sam radio, no druga i treća, sjećam se puno bolje i protivnik je bio jako dobar. Bio mi je prvi mjesto, svaka mu čast. Nisam znao, znao sam jako malo njemu jer sam imao sparing s njim, za ovo mjesto se spremao već jedno mjesec dana. Sve čestitke domaćim boksačicama i boksačima Tor Bartolovca, koji su nošeni domaćom publikom, davali maksimum
i razveselili publiku s 5 pobjeda, a pružili su i sve od sebe kao uzorni organizatori velikog sportskog događaja za Mali Bartolovec. Čestitamo! Pa naravno, tu u našem mjestu gdje su se rodio, gdje živim, puno je lakše zbog publike i lakše sam se osjećao puno nego negdje drugdje, ali bilo je super. Imao sam dobrog protivnika i super je bilo. U stanci borbi u ringu u školsko-sportskoj dvorani Trnovec sve sudionike pozdravili su načelnica općine Trnovec Bartolovečki Verica Vitković i predsjednik Hrvatskog boksačkog saveza Bono Bošnjak, koji su službeno otvorili prvo boksačko natjecanje ikad održano u Trnovcu Bartolovečkom. Evo, naša općina, svi mještani naše općine neizmjerno su zadovoljni i zahvalni i vodstvu našeg boksačkog kluba Tor Bartolovec, koji je evo napravio ovakve rezultate i zahvaljujući njima u stvari smo mi dobili ovo današnje domaće prvenstvo. Da nije bilo njih, danas ne bi bilo ovdje prekrasnih mladih sportaša koji su današnji naši gosti. Evo, zahvaljujem se tom prilikom jer ovo je nama ponos i dika. Bez obzira što mi njegujemo i cijenimo sve sportove, potičemo rad mladih u sportskim klubovima i pojedinačno, ali ovo je danas nešto prekrasno i ja se nadam da nije samo prvi put, da će to postati i naša tradicija. Mjesto Bartolovec sa samo 400 stanovnika je najmanje mjesto u Hrvatskoj u kojem djeluje registrirani boksački klub, koji se u kratkom djelovanju može podičiti već s 3 europske medalje. Lorena Horvat zlatna i srebrna na kadetskom europskom prvenstvu, te Lana Skupnjak brončana kadetkinja na europskom prvenstvu. Pa definitivno se pripremati više nego za ovu godinu za europsko. Sam bila povrijeđena i dosta treninga nisam odradila, pa mi je sad cilj ovu godinu što više trenirati i napraviti najbolje što mogu na europskom. Pa dalje u planu samo ja ću još trenirati, ići na međunarodno natjecanje, loviti lige, što više mečeva i da opet idemo na europsko druge godine. Predsjednik HBS-a Bono Bošnjak čestitao je domaćinima na uspješnoj organizaciji, a načelnici Verici Vitković uručio je plaketu, zahvalnicu HBS-a, kao i pročelniku Dejanu Rošku i predsjedniku Zajednice sportskih udruga Stjepanu Mikuliću, te vrijednim domaćinima iz boksačkog kluba Tor Bartolovca na čelu s Robertom Herićem. Jako smo se pripremali za to. Znali smo da dolazi ta liga koju moramo boksati doma i stvarno smo dali sve od sebe. Nismo kalkulirali, stavili smo čak i neke boksače koji nisu bili toliko spremni za ovo natjecanje, ali da osjete ring, da boksuju pred svojim publikom i mislim da se niko nije osnovno, da su svi jako dobro odradili mečeve. Evo, ponovno ponavljam, Timi nam se vratio nam se Dario Videc, curi su potvrdili klasu sedmijskog prvenstva, znači idemo dalje, svi smo zdravi, svi smo dobri, motivirani i evo, očekujemo i nove borce, nove takmičare i idemo raditi. Sponzorske nagrade primile su ponosne osvajačice europskih medalja iz Tor Bartolovca, Lorena Horvat i Lana Skupnjak, koje im je uručila glavna tajnica HBS-a Nikolina Jurić. Na kraju su podijeljene nagrade za prvi Trnovec Open, koji vrijedni domaćini planiraju ustanoviti kao tradicionalni međunarodni turnir, koji će se svake godine održavati u Bartolovcu. Lorena je potvrdila svoju kvalitetu protiv puno starije protivnice. Lana isto tak, cure su odradile vrhunske mečeve, imali smo 5-6 pobjeda i to je bilo fantastično. I ove cure koje su izgubile isto su odradile jako dobre. Veće sve u svemu, eto, i naš Dario Videc se vratio nakon godinu dana pauze u boks pobjedom. Tako da, evo, dojmovi su, ono, srce je puno, sve je odlično prošlo, organizacija je bila po nama dobra. Nadam se da su i ostali to primijetili. Moglo bi biti i bolje i bit će, nadamo se, u budućnosti i puno bolje. U prvom kolu Hrvatske boksačke lige ispit za tehničkog delegata pred predsjednikom natjecateljske komisije Nikolom Volarevićem polagao je Mario Žiger iz Zagreba i uspješno položio. Dojam je odličan, obzirom da je ovo prvi put, da ljudi to prvi put rade.
da nisu do sada organizirali ovakove manifestacije gdje je veliki broj učesnika. Ja sam više nego zadovoljan. Tehničkih problema uvijek ima, to je jasno, ali to se rješava u tijeku i evo ga, vidimo, boks ide. Liga za sezonu 23-24 je krenula s prvim kolom ovdje u Batolovcu, drugo kolo u Kutini, treće kolo u Vukovaru i idemo tako do kraja, jel? Sljedeće, drugo kolo prve Hrvatske boksačke lige i boksačke lige mladi na rasporedu je u nedjelju 15. listopada u Kutini. Organizator, boksački klub Kutina. Boksački klub David Koprivnica prigodnim sparing turnirom otvorio je novu klubsku dvoranu u gradskom trgovačkom centru. Puno znači za naš klub, imamo prostor 24 sata gdje možemo raditi jutarnje, popodnevne, večernje treninge i vikendom organizirati razne sparinge pa i mečeve. Zato nam to puno znači taj prostor koji imamo 24 sata. A i možemo više uložiti u opremu koja stoji, na primjer ovaj ring, veliki pa mali ring, neke sprave i tako. Prema riječima predsjednika i osnivača boksačkog kluba David, inače i predsjednika sudačke komisije HVS-a Dražena Kuhara, najveći dobitak za klub koji u Koprivnici postoji 14 godina i čiji su članovi osvajali brojna domaća i međunarodna odličja je taj što će sada imati znatno veći broj termina i mogućnosti za rad s mladim boksačima. Što imamo novi prostor, novo uređenje, imamo i više pitanja kad su trenzi, kad možemo doći, kad su upisi. Dok smo imali tamo samo termin, večernji od 8 ili pola 9 sati, pa bilo je to i onih malih uzrasta koji jednostavno im je prekasan termin, pa tu smo gubili taj dio malih djeca, ono, od 6 do 7 godina, 8. Tako da nam je to neki vjetar u leđa, da dobijemo taj mladi naraštaj, pa možda je netko i ostane u ovom sportu. Puno se rasipa, nažalost. Članica Davida, Gabriela Wenzel, i ove je godine osvojila brončanu medalju na Europskom juniorskom prvenstvu, a na istom Europskom prvenstvu u Rumunjskoj za odličje u dresu hrvatske reprezentacije borila se i njena sestra blizanka Dorotea Wenzel. Pa ovaj novi prostor i novi ring puno znači jer imamo puno više mjesta i više mogućnosti za napredak. Imamo i sprave, to nismo imali u prošloj dvorani, imali smo samo mali ring i tri vreće. Ovo je za napredak jako puno znači. Trenirati u novom prostoru nam je puno bolje nego u prošlom jer imamo više mogućnosti, ono, veći je prostor i to sve izgleda odmah profesionalnije. Znači nam stvarno puno jer ne znam, prije ono nije bilo puno mjesta, onda smo svi bili jedni s drugima, a sad ono, ne znam, takmičari posebno od ostalih i ono, puno je bolje. Na sparing turniru nastupile su i osvajačice europskih kadetskih medalja, Tija Zadravec Čakovec i Agata Štajcer Kutina, koje su se ogledale međusobno u žustrom borbenom meču, premda se kao i ostali mečevi nisu zbrajali bodovi za pobjedu. Pa da, fore. Bolje je nek što je prije bio, sviđa. Mislim, ima dosta prostora, ima dva ringa i mislim da je dobro obnovljeno. Uspjeli smo dobiti ligu u Kutini 15. Pa da, imam i Sarajevo sad, idući tjedan, tako da idemo i na to. I Kutinu, ako mi neko dođe, tako da, da sviđa mi se što imamo tak puno mečeva sad, jer mi i trebaju. Pa to je bila prva europska medalja koja je uopće došla u boksički klub Čakovec i uopće u Međimursku županiju iz boksa, jer to nije bio išao je, mislim da sam prva koja sam išla na europsko prvenstvo u boksu. Zapravo ta medalja mi znači, otvara mi već u sebi. Znači, to mi puno znači zato jer imam poticaja za drugo europsko prvenstvo koje nadamo se da će biti zlatna medalja.
Uz domaće boksače iz Koprivnice nastupili su i članovi susjednog boksačkog kluba Ronin iz Križevaca pod vodstvom trenera Hrvoja Pečarića. Pa super je, dobro da još u Španiji imamo jedan uspješan klub. David je bio i prije nas, imao je uvijek vrlo dobrih i uspješnih boraca. A evo, Dražen je u novom prostoru koji je stvarno fantastičan, napravio malu manifestaciju gdje se podružimo. Super je to za nas jer možemo sparirati, možemo znači surađivati i dobro je da u Španiji imamo više nego jedan boksački klub. Članovi boksačkog kluba Kutine pod vodstvom Josipa Cerovca te članovi boksačkog kluba Čakovec i gosti iz slovenskog Ptuja. Hrvatska ima stvarno, mi smo relativno mali, ono što se tiče po broju stanovnika, ali da imamo ovako respektnu jednu i državnu žensku reprezentaciju i mušku i stvarno pojedinaca imamo nekoliko izuzetno i na muškoj strani i na ženskoj strani. Ne? Sve čestitke mladim boksačicama i boksačima na dinamičnim mečevima i uspješnom boksačkom danu u Koprivnici, kao i pokretaču Draženu Kuharu na pravom pothvatu, što je s novim i većim klubskim prostorom podignuo boksački klub David i koprivnički boks na višu razinu. A nova dvorana iznad Peveksa u Koprivnici, svi ste dobrodošli trenirati u Koprivnici. Znači, pa evo, puno za klub, zato evo, imamo sad jedan veći ring, imamo jedan manji ring, 14 vreća, do sad smo bili samo na 3, imamo puno sprava za vježbanje, dakle, omogućuje nam otvarana nova vrata za bolje vježbe, za bolje načine treniranja, raznovrsnije, dakle. Mečeve su u novom olimpijskom ringu sudili koprivnički suci Vanesa Drakšić i Ivan Votuc, a za gongom je bio Borna Lončarić, višestruki hrvatski prvak i osvajač europskih medalja iz boksačkog kluba David, koji je najavio pobjednički povratak u ring i natjecanja iz novog klubskog prostora. Pratite nas do sljedeće emisije na stranici Hrvatskog boksačkog saveza i Facebook i Instagram profilu Croatian Boxing Federation.